Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Rumunski praznik Vila, 24. juni. Autor Rajf Esmerović. Kod Rumuna 24. juni se svake godine obilježava kao praznik Vila ili Sanzene, za koji se veže predaja kako na ovaj dan svaka kukavica zanijemi. Naime, kako to narod pripovijeda, kukavica se uguši zrnom ječma i pretvori u leš narednih 6 mjeseci. A kada utihne kukanje ove ptice zloslutnice, napokon počinje vrijeme obilja, slavlja i veselih dana. Iako rumunski narod ima nekoliko datuma u godini kada magične sile ruše sve barijere pred sobom i haraju ovim svijetom, Sanzene im je najdraži jer to je noć kada vrlo lako možete ugledati Vile. Narodni običaji povodom 24. juna podrazumijevaju da se najljepše djevojke u selu oblače u bijelo i provode cijeli dan tražeći i berući cvijeće, od kojih jedno mora biti bročika ili ivanjsko cvijeće, koja se na rumunskom također zove kao i sam praznik Sanzena. Od cvijeća koje su ubrale tokom dana, djevojke pletu vijence i cvjetne krune, koje po povratku u sumrak nose u selo. Tako se sastaju sa svojim voljenima i plešu oko vatre. Tom prilikom donešeni vijenci se bacaju po krovovima kuća, a gdje i kako vijenac padne, proriče se da li će u toj kući neko umrijeti. U ovom slučaju, kada vijenac padne sa krova ili preleti preko njega, nagovještava žalost u porodici, međutim, zaustavili se na krovu, vlasnicima predviđa dobru žetvu i obilje. Kao i kod drugih paganskih praznika, paljenje vatre, drevni običaj preskakanja žeravice, nakon što krijest dogori, služi za pročišćenje čovjeka, ali i za njegovo zdravlje. Uoči na ovaj dan, vrijedne žene i muškarci ubiru najveći broj biljaka i korijenja koje se često daje nerotkinjama kako bi mogle postati plodne i dobiti djecu. Najmoćnim travkama se smatraju one na koje je pala rosa, pošto se za nju vjeruje da liječi razne kožne, ali i očne bolesti. Zbog toga se dobar dio bilja ubire u zoru. Bročika po kojoj je pala rosa smatra se odličnim lijekom za bolest očiju, dok majke ovu orušenu biljku stavljaju u vodu kojom kupaju nejaku djecu da bi što brže ojačali. Između sveg ostalog bilja, bročika se najviše koristi za primjenu čajeva, za liječenje pluća i začepljenosti, odnosno za astmu. Inače, za navedenu biljku se kod rumunskog naroda vjeruje da je jako dobra, čisti, madeže na licu, pjegice, čuva od prehlade te štiti od vrađbina i bajalica. Od ostalih biljaka ubire se zdravac, majčina dušica, timijan, karanfil, listovi vinove loze, bostana i dinja, cvjetovi sikavice i tako dalje. Uvijek se pazi da na zelenilu ima rose kako bi se pojačala iscjeliteljska snaga. U potragu za gljekovitim i magijskim biljem ide se osvježen, okupan, dok poneke žene čekaju noć uoči praznika pa se skinu gole i tako obnažene odlaze po livadama brati bilje i korijenje, čiju će ozdravljujuću snagu koristiti tokom cijele godine za saniranje svakojakih boleština. Ubrano bilje kod kuće pažljivo odvoje, poredaju jedno pokraj drugog, suše, a zatim ostave jednu noć pod vedrim nebom, te od tada čuvaju za lijek.
golotinje je veoma naglašeno u ovoj noći, posebno kod djevojaka i žena koji vjeruju da takve mogu lakše privući vile koje će im podariti moć i snagu. Mnogi djevojke su se u prošlosti običavale kupati nage na jezercima i rijekama, ne mareći za radoznale muške poglede, osjećajući da su tu noć pod zaštitom vilinskog svijeta, a hirovitim vilama se niko nije želio zamjeriti. Jedno narodno vjerovanje kaže da se tokom noći sanzene otvaraju nebesa, što je čini najjačim praznikom za bacanje čini, posebno onih ljubavnih koji se rade sa pojedinim biljkama čija je moć tada ogromna. Nadalje, muškarcima se ne savjetuju da izlaze napolje tokom praznične noći, pošto je to vrijeme kada vile igraju po zraku ali i livadama, blagosiljaju usjeve i daruju zdravlje ljudima. Ali dok to čine, ne vole da ih vide muškarci, pa će svakog onog koji ih posmatra surovo kazniti sakačenjem, oduzimanjem govora ili ga učiniti ludim, ili kako se kaže u našim narodu vilenim. U nekim područjima Karpata seljaci u ovoj noći zapale veliku balu sjena, koristeći za potpalu obrednu vatru i gurnuti je niz brdo. To se tumači kao simbol zalazećeg sunca, onog koji je prolaskom ljetnog solsticija krenulo prema zimi, pa dani od sada polako postaju sve kraćiji. Kroz različite devinacijske metode, djevojke se nadaju da će vidjeti lice svog suđenika u snovima, kao i da će, kupajući se u noći ili u zoru 24. juna, u cvjetnoj rosi i riječnoj vodi postati lijepe. Ovo vjerovanje se temelji na jednom drugom koji kaže da se na ovaj dan najljepša od sviju vila kupa u rijeci, a onda oblači na sebe svjetlosnu haljinu. Da bi djevojka usnijela suđenika, ona svoj struk omota ivanjskim cvijećem i odlazi na spavanje. Pored toga, neke djevojke su običavali vijenac od tog cvijeća baciti na večer na krov kuće, a ujutro gledati šta će naći u njemu. Ugledaju li plavu dlaku, to je značilo da je voli plavokosi muškarac. Ako je bila crna dlaka, onda neki crnokosi mladić. Ponekad bi pojava bijele dlake tumačila se da se uda za starijeg muškarca. Željezna trava. Ono što se na Balkanu naziva raskovnik u Rumuniji nosi naziv željezna trava zbog svoje izvanredne sposobnosti da nekom neobjašnjivom moći otvara zaključane katance i otkriva skrivena blaga. Riječ je o biljki mesožerki neobičnog izgleda. Ovdašnji narod pripovijeda kako je željezna trava sva svjetlucava u korijenu, stablu i granama, te da vrlo rijetko raste, isključivo na planinskim vrhovima, a procvjeta samo u noći između 23. i 24. juna. Na taj poseban dan ispod biljke prostre se bijeli čaršaf, na koji će oko ponoći rasti njen svijet, a onaj koga se domogne postaje vlasnikom talismana iznimne moći. Postoji druga predaja o željeznoj travi. Kada je neko pronađe, moraju se kradom približiti s ljeskovim štapom, dugim oko lakat, i ako je želi imati, trebaju brzinom pokreta štapa odsjeći vrh, jer samo tako presjekavši vrh biljke može je imati. U protivnom, biljka potrči i sama sebe uništi prije nego li je dotakne ljudska ruka. Autor Rajfe Smerović, Treća dimenzija Magic. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.